Poštovani gledatelji, dobar večer. Ja sam Josipa Kruljac. Vi pratite vijesti Mreže TV Zagreb. Još jedna, deveta po redu sjednica Skupštine Sisačko-moslavačke županije održana je u Sisku. Sjednica je uobičajeno započela aktualnim satom, na kojem se najviše razgovaralo o zarazi bedrenicom stoke i ljudi na pašnjacima Lonjskog polja. Pojava bedrenice kod stoke na slobodnoj ispaši u Lonjskom polju bilo je jedno od pitanja vijećnika na aktualnom satu 9. sjednice Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije. Da li smo mogli nekako na neki način spriječiti ovu pojavu, ove nepogode koje je snašla naše stočare u moslavačkom dijelu Sisačko-moslavačke županije? Gospodin Ninoslav Brkić, da li je njegova moralna odgovornost što nije inzistirao na kompletnom procijepljenosti, zašto cijele kompletne procijepljenosti sve stoke na SMŽ, a ne samo na sisačkom dijelu koji se odvio proljetos, znači Ludina, Popovača, Repušnica, Gračenica su izuzeti od toga, a isto su osjetili potres. Znači, trebali su bi, da li smo na taj način mogli spriječiti ovo što se danas događa? Što se tiče pojave bedrenice kod goveda, Sisačko-moslavačka županija je upoznata s time od samog početka. Pratimo sve aktivnosti koje se poduzima i poduzimamo sve aktivnosti koje se traže od nas. Znači, što je napravljeno? Sve što treba. Sve izložene osobe su na kemoprofilaksi. Znači, primaju propisane antibiotike da se kod njih bolest ne bi dogodila. Druga stvar, Ministarstvo poljoprivrede poduzima potrebne mjere, a to je cijepljenje stoke. Znači, cijepljenje stoke koje se proširilo na praktički sva i ostala gravitirajuća područja. Ono što je zabranjen promet stoke i stočnih proizvoda do daljnjega, što je normalno logično. Još jednog vijećnika zanimala je situacija oko pojave bedrenice. Inače, zarazne bolesti koju uzrokuje bakterija, a najčešće se javlja kod domaćih i divljih sisavaca, te ljudi koji su bili u kontaktu sa zaraženim životinjama ili tkivom zaraženih životinja. S obzirom da je to jako široka tema i da bolest nije bezazlena, ja ću evo samo pitati župana, s obzirom da ima do sada 11 oboljeli, da li postoji opasnost za mještane, prije svega one koji se naslanjaju na pašnjak Osekovo koji se nalazi u, ajde, neću reći sred, ali evo na početku Lonjskog polja. Znači, interhumanog prijenosa nema među ljudima, s čovjeka na čovjeka. Kogod ima adekvatnu serumsku koncentraciju antibiotika, ne može se razboliti. Obično su korišteni doksiciklin i ciprofloksacin u propisanim dozama. Znači, s te strane panike nema. Župan je jučer osigurao i određeni kontingent zaštitne opreme za one koji će manipulirati sa stokom. Cijepljenje je u tijeku. Kad stoka bude procijepljena, to će biti ovoga završena priča. Ono što je za vas interesantno, gospodin Latina, to je sačuvanje stočnog fonda. To smo radili 2006. godine na početku oboljenja od bedrenice. Stoku možete liječiti doksitetaciklinom. Kad se depo preparata izluči, tek onda može biti cijepljena. Obzirom da antibiotik interferira sa cijepljenjem, kad koristite šternuf južnoafrički soj 34-20 slično cijepljenje. Inače, viljožderi se obično zaraze sporama koje se nalaze u okolišu, ponajprije u kontaminiranom tlu, u kojem sporije prežive desetljećima. Tla onečišćena sporama bedrenice kontaminiraju krmiva koja rastu na njima. U Hrvatskoj se posljednjih desetljeća bolest javlja sporadično, a posljednja masovnija pojava bolesti bila je u selu Bobovac kod Sunje od kolovoza 2006. do ožujka 2007. Zbog pojave bedrenice od nedjelje ujutro ograničeno je kretanje ljudi i vozila Parkom prirode Lonjsko polje. Izvijestilo je tako Ravnateljstvo civilne zaštite. Nadležne institucije razmijenile su posljednje podatke i postupanja te utvrdile daljne koordinirane aktivnosti, usmjerene na što je moguće brže i učinkovitije suzbijanje i širenje bolesti. O detaljima bedrenice koja je uzrokovala uginuće goveda razgovarali smo s Ljubom Barbićem iz Zavoda za mikrobiologiju i zarazne bolesti s Klinikom veterinarskog fakulteta u Zagrebu. Ministarstvo poljoprivrede zaprimilo je nedavno, prije nekoliko dana, obavijest o uginuću goveda na području Parka prirode Lonjsko polje. Ispostavilo se da je riječ da je uzrok uginuća bedrenica, odnosno antraks. Možete li nam objasniti o čemu je točno riječ, o kakvoj se točno bolesti radi?
Pa bedrenica je bakterijska bolest, znači uzročnik je bakterija, gram pozitivna, kapsularna, ali ono što je važno, uzročnik je mikroorganizam koji je poznat, pa reći ću, od kad je uopće čovječanstva. Čak pojedini autori smatraju, primjerice u Bibliji kad se opisuje 10 egipatskih zala, pod petim se opisuje pomor stoke egipatske, gdje se govori upravo o uginuću goveda, ovaca, konja, deva, znači ovih vrsta koje jesu osjetljivi dan danas na bedrenicu, a nakon toga je slijedilo kožne bolesti kod ljudi, što bi bilo vrlo blisko nekakvoj infekciji, odnosno kliničkoj manifestaciji ove bolesti u ljudi. Može li se ikako prevenirati na vrijeme, odnosno zaustaviti i spriječiti ugibanje? Teško. To odmah da se razumijemo. Znači, bakterija, Bacillus anthracis, uzročnik bedrenice, je osjetljiv na različite antibiotike, pa čak i one koji su nekako svima najpoznatiji iz penicilinske skupine. Međutim, pitanje je da li se uspije liječiti na vrijeme. Upravo zbog ove kratkoće kliničkih znakova koje sam ranije spominjao, znači vi u principu ne stignete liječiti životinju, jer u pojedinim slučajevima doslovno nitko ni ne vidi da je životinja bila, posebno kad su životinje na paši, da je bila bolesna, nego se samo nalaze uginule lešine. Postoji li možda neka bojazan da bi se zaraza mogla munjevito širiti na ostale životinje ili možda čak i ljude? Pa, pazite, znači u kontaktu tih životinja na samoj lokaciji, ono što sam zaboravio reći, a važno je, bedrenica se pojavljuje u takozvanim bedreničnim distriktima. Bedrenični distrikt je područje gdje je bilo oboljenja i uginuća životinja, gdje se iz njih su se proširile te spore u tlo i znači one ostaju doslovno desetljećima u tlu i to su područja visokog rizika. Ovo je jedan novi bedrenični distrikt, znači do sada nije zabilježeno, barem u zadnjih 30-ak godina nije bilježena i više nije bilježena bedrenica na tom području, tako da se nisu ni provodile mjere koje će se od sada sigurno morati tu provoditi. Cijeli razgovor pogledajte u nedjelju u 11 sati u emisiji Agrokultura. Nastavljamo s vijestima iz poljoprivrede. Novi najbolji mladi hrvatski poljoprivrednik je Ilija Jurić. Pobijedio je na 7. po redu izboru za najboljeg mladog hrvatskog poljoprivrednika. Organizatorica izbora bila je, uz suradnike, zastupnica u Europskom parlamentu i ambasadorica Europske pučke stranke Sunčana Glavak. Natjecalo se ukupno 19 finalista koji su procjenom stručnog žirija sukladno pravilima natječaja imali najbolje projekte u ovoj godini. Najboljim mladim poljoprivrednikom Hrvatske za 2022. godinu proglašen je 31-godišnji Ilija Jurić, poljoprivrednik iz Velike Kosnice, čiji se OPG bavi proizvodnjom presadnica, cvijeća i začinskog bilja. Slavljeniku je s plaketu dodijeljena novčana nagrada u iznosu od 25.000 kuna. Stvarno mi je čast i privilegija preuzeti ovu nagradu poslije Gorana Vrabeca, koji je stvarno napravio vrhunski rezultat. Htio bih čestitati svim kolegama poljoprivrednicima koji su tu. Mislim, evo, nagrada je pripala meni, ali stvarno svi vi zaslužujete nagradu, jer jednostavno odlučit se tako mlad raditi poljoprivredom, taj posao nije lagan. Organizatorica ovog izbora i europarlamentarka Sunčana Glavak predstavila je plan Europske unije za mlade poljoprivrednike do 2027. godine. Što se tiče mladih poljoprivrednika, u perspektivi 2023-2027. Željela bih posebno naglasiti činjenicu da će upravo za njih, one koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, mlade do 40 godina, na raspolaganju biti 100 milijuna eura, velika izdašna omotnica. Ono što su mladi posebno ukazivali proteklih godina, što je i Europski parlament prihvatio, to je prije svega olakšavanje i olakšati put do tih sredstava. Svi su govorili da su dosta komplicirani natječaji, da je to jedna velika prepreka, da sredstva postoje, mislim da je i ta prepreka sada otklonjena. Najbolji hrvatski mladi poljoprivrednici natjecat će se protiv svojih vršnjaka iz Europske unije. Prošle godine Goran Vrabec osvojio drugo mjesto u međunarodnoj konkurenciji, a dobri rezultati očekuju se i ove godine. Saznat ćemo iduće godine.
ili krajem ove godine, ovisi kada ostale zemlje i moji kolege iz ostalih zemalja završe svoja natjecanja. Prošla godina je bila specifična, zapravo nisu naši finalisti mogli putovati u sjedište Europskog parlamenta i biti na međunarodnoj konferenciji gdje je razmjena iskustava sa stručnjacima iz svih zemalja Europske unije. Dakle, naši finalisti, odnosno naš pobjednik, izravno će se natjecati sa ostalim pobjednicima. Tu ćemo vidjeti u kojoj kategoriji i koju nagradu ćemo eventualno osvojiti. Bili smo jako dobri proteklih godina, treće mjesto pretprošle godine, drugo mjesto prošle godine, pa evo ako idemo nekakvom uzlaznom putanjom, radovalo bi nas da imamo i to prvo mjesto i najveći uspjeh. Dodjeli nagrada prisustvovao je predsjednik Hrvatskog sabora, koji je istaknuo važnost poljoprivrede u Hrvatskoj, pogotovo među mladim ljudima. Ovo je prilika da se ljudima koji se bave poljoprivredom, mladim poljoprivrednicima, inovativnim poljoprivrednicima iskaže poštovanje. Čestitam organizatorima, jako je dobro da to rade, a isto tako je obaveza nas koji dolazimo ovdje u ime države iskazati poštovanje, naglasiti važnost poljoprivrede, posebno naglasiti važnost toga da se mladi ljudi bave poljoprivredom i jako je dobro da su tu brojke pozitivne, da se mijenjaju trendovi, da je sve više mladih ljudi u poljoprivredi. To malo prolazi ispod radara, imamo neke možda predrasude, ali tim ljudima zaista treba snažna potpora od strane države. Spomenimo da je treće mjesto i nagrada od 10.000 kuna pripala Mladenu Cesarcu, dok je drugo mjesto i nagradu od 15.000 kuna osvojio Tvrtko Matijević. Trojici najboljih mladih poljoprivrednika osiguran je put u Bruxelles te posjet Europskom parlamentu. Novljansko vijeće održalo je još jednu sjednicu. Na dnevnom redu, na kojem je bilo 20 točaka, našle su se i treće izmjene i dopune ovogodišnjeg proračuna. I Novska je morala uskladiti ranije planirane rashode s trenutnim stanjem koje, kao i drugdje, pokazuje veliko povećanje cijene energenata. Gradsko vijeće Novske održalo je zadnju sjednicu prije ljetne stanke. Na dnevnom redu, među ostalim, našla su se izvješća o radu radiopostaje Novska, Novokoma te vodovoda Novska za prošlu godinu. No svakako najvažniji dio sjednice odnosio se na donošenje još jednih izmjena i dopuna ovogodišnjeg proračuna, i to trećih izmjena po redu. Mogu reći da su ove treće izmjene i dopune prvenstveno zbog usklađivanja prenesenog rezultata iz prethodne godine. Najvećim dijelom su, znači, promjene se odnose na pokriće manjka i prenošenje viška iz prethodne godine. Tako mogu reći da je izvršeno povećanje proračuna za 2,86% ili 3.247.000. Nakon trećih izmjena, prihodi grada iznose 116.733.000 kuna. Pročelnica Vitković istaknula je da u ovom rebalansu nema povećanja tekućih prihoda osim onih od rudne rente u iznosu od 1.000.000 kuna. Rashodi proračuna u ovom su rebalansu povećani. Materijalni rashodi tako su veći za oko 2.000.000 kuna, među kojima je i povećanje rashoda za javnu rasvjetu, i to za oko 300.000 kuna. Gradonačelnica Marija Kušmiš istaknula je da je zbog toga grad uveo neke uštede što se tiče javne rasvjete. Od prošlog vikenda već smo sada krenuli sa gašenjem javne rasvjete u svim naseljima od ponoći, od 11 sati već na večer, i rasvjeta ostaje goriti tokom cijele noći u strogom centru grada. Na taj način pokušat ćemo malo uštediti, a vidjeli ste i ovim rebalansom zapravo dižemo sredstva za javnu rasvjetu 300.000 kuna kako bi mogli sklopiti ugovore i osigurati električnu energiju. I u Novskoj se na sjednici čulo da je vrijeme jeftine energije i kod nas prošlo, bilo da se radilo o plinu ili električnoj energiji, te da će se očito svi trebati preorijentirati na neke druge izvore za dobivanje potrebne energije u svakodnevnom životu. Na to je upozorio i vijećnik Željko Soldo, koji je ponovno pitao ima li grad kakve planove po tom pitanju. Samo ove godine na području kolodvora Zagreb-Boronga i smrtno su stradale 4 osobe. Brojne edukativne akcije i upozorenja očito nisu bile dovoljne kako bi se broj nesreća smanjio. Ali to bi se trebalo uskoro promijeniti. Vijeće gradske četvrti Donja Dubrava jednoglasno je usvojilo izgradnju podzemnog pješačkog prijelaza na željezničkoj postaji Trnava, čime bi se sigurnost pješaka prilikom prelaska pruge uvelike povećala.
Na prethodnoj sjednici Vijeća gradske četvrti Donja Dubrava jednoglasno je prihvaćena izgradnja pothodnika na željezničkoj postaji Trnava. Odluka je proslijeđena gradskoj vlasti te se očekuje da bude usvojena te da se krene u njezinu realizaciju. Svake godine, nažalost, imamo 2, 3, 4, 5 smrtna slučaja. Ovdje preko prolaze nam djeca koja idu u osnovnu školu Marije Jurić Zagorke. Osim djece, naravno, tu idu ljudi na posao, tako da je veliki protok pješaka i ovim izgradnjom ovog pothodnika konačno možemo reći nikad nije 100%, ali 99,9% sigurnije za našu djecu i za naše građane Donje Dubrave koji će prelaziti, znači, iz Trnave u Dubravu ili obrnuto. Kako bi se ova odluka usvojila, bila su potrebna dva pokušaja. Prvi pokušaj je bio čisto ideološki, politički, ali evo, hvala Bogu da nam se javila ovoga institut Safety Guru. Sa njima sam počeo veliku suradnju, došli su nam čak i na sjednicu i gospodin doktor prometne znanosti koji će evo reći par riječi nakon mene je napisao statistiku kompletnu gdje su dovedeni, ajmo reći, vijećnici pred zid gdje nisu imali izbora nego su jednostavno morali dignuti ruku za jer su vidjeli da je stvarno to ovo direktno, znači ništa politička, ovo je sigurnost za sve građane. Nakon što grad Zagreb usvoji ovu odluku, organizirat će se javna tribina kako bi se pronašlo odgovarajuće rješenje za izgradnju prijelaza. Veliku ulogu u tome trebala bi imati organizacija Safety Guru Institute, koja se bavi promocijom kulture i sigurnosti u prometu. Ovo nisu željeznički radnici, manjim dijelom su željeznički putnici, većim dijelom su građani Donje Dubrave koji dolaze od točke A do točke B i u tom svojem hodu, vožnji biciklom, prelaze preko pruge i dolazi do željezničkih nesreća, a u stvari su sudionici cestovnog prometa. To je znači prva stvar koju bi htjeli da jednostavno svi prepoznaju, da se mora uključiti oni odgovorni koji su zaduženi za sigurnost cestovnog prometa u traženju rješenja. Važno je uticati na ponašanje sudionika u prometu. Izgradnjom podzemnog prijelaza uvelike će se povećati sigurnost, ali i olakšati prijelaz građanima preko željezničke pruge. Ovdje je bitno naglasiti da je ovo područje kolodvora Zagreb-Boronga koje je duljine 3 km i postoji jedan pothodnik na željezničkom stajalištu Maksimir i drugi na željezničkom stajalištu Čulinec. Sve ostalo pješaci i biciklisti se pokušavaju snaći jer im je predaleko da bi mogli ići pola sata duljim putem. Znači treba sagledati rješenje za tako velik razmak od 3 km bez izgrađenih pothodnika za građane ovog dijela Zagreba. Naleti vlakova možda i nisu toliko česti, ali gotovo svaki nažalost završi sa kobnim posljedicama. Preko prijelaza Trnava dnevno prođe preko 75 vlakova i 7.500 vozila, stoga bi grad Zagreb trebao povećati sigurnost svojih stanovnika izgradnjom podzemnog pješačkog prijelaza, kako bi se i oni osjećali sigurnije na ovoj crnoj točki gradskog prometa, za koju se nadamo kako je uskoro više neće biti. Slijedi pregled kratkih vijesti. Zagrebačka županija od 15. srpnja započela je s dobrovoljnim dvojnim iskazivanjem novčanih vrijednosti u kunama i eurima svih upravnih i drugih pojedinačnih akata, poput zaključka o dodjeli jednokratne novčane pomoći za novorođeno dijete, rješenja i ugovora, i to po definiranom tečaju konverzije 1 euro, 7 kuna i 53 lipe. Obaveza dvojnog iskazivanja kreće od 5. rujna, ali mi smo već spremni, rekla je pročelnica Upravnog odjela za financije Marina Čolik, nadodavši kako je županija dala preporuku i svojim drugim proračunskim korisnicima da već sada krenu s dvojnim iskazivanjem. Poručila je i kako je programsko-informatička prilagodba završena, te da se uskoro kreće s pripremom oko izrade prvog proračuna koji će biti iskazan u eurima i kunama. Najnoviji podaci Kutinske područne službe Zavoda za zapošljavanje pokazuju da je krajem lipnja u njihovoj evidenciji evidentirano više nezaposlenih osoba nego mjesec ranije. Kutinska područna služba, koja obuhvaća ispostave Kutina, Novska i Popovača, u lipnju ove godine imala je 2432 nezaposlene osobe, što je povećanje nezaposlenosti za 1,2%. Gledajući isti mjesec prethodne godine, nezaposlenost je ipak niža i to za 3,6%. Tijekom lipnja iz evidencije Zavoda za zapošljavanje zaposleno je 170 osoba, a u istom razdoblju poslodavci su prijavili 153 potrebe za radnicima, i to najviše u području građevinarstva, trgovine i prerađivačke industrije.
Ljetne aktivnosti, živahna atmosfera i gužva na ulicama nisu rezervirane samo za morske gradove, već ih možemo vidjeti i u Zagrebu. Kako Zagrepčani provode ljeto u gradu i što oduševljava tek pristigle turiste, pogledajmo u prilogu. Prema podacima Turističke zajednice grada Zagreba, u prvoj polovici 2022. ostvareno je 311 tisuća turističkih dolazaka, od čega preko 220 tisuća čine strani turisti. Samo u travnju ostvareno je 175% više dolazaka i 133% više noćenja u odnosu na prošlu godinu. Isti trend očekuje se i u drugoj polovici godine, jer Zagreb je često turistima usputna destinacija do obale i mora. Dok mnogi ljeto i svoje godišnje odmore provode na moru, provjerili smo što rade građani koji ostaju u gradu, te kako im se sviđaju ponuđeni sadržaji. Can you tell me what do you like about Zagreb? Možete li mi reći što vam se sviđa vezano za Zagreb? I love the colors of the houses. Oh, sviđa mi se sve vezano za Zagreb, sviđaju mi se boje zgrada. Mislite li da ima dovoljno ljetnih aktivnosti? Da, mislim da ima. I think so, yeah. The people. Ljudi su jako prijateljski nastrojeni, što je super. I zgrade su lijepe isto. Mislite li da ima dovoljno ljetnih aktivnosti? Ovdje smo 4 dana i osobno mislim da je 2 ili 3 dana dosta za obići grad. Tako da mislim da bi moglo biti još aktivnosti. Da. Možete li mi reći što vam se sviđa u Zagrebu? Upravo smo stigli prije 10 minuta pa još ne znamo. Prvi dojam. Zrak je dobar, bolji nego u Parizu i ima puno pjevača na ulicama. Ako ljeto provodite na kopnu, Zagreb se pobrinio za odličnu ljetnu atmosferu. Od aktualnih ljeta na Štrosu i ljeta kod Matoša, koji obogaćuju najromantičnije šetalište u gradu, pa do ljetne manifestacije dvorišta koje otkrivaju što se krije iza fasada gornjeg grada. A ako poželite pobjeći od užarenog asfalta, tu je Green River Fest na livadi ispod Henriksovog mosta uz rijeku Savu. Mislite da Zagreb ima dosta ljetnih aktivnosti? Ima. Kako u kojem trenu? Početkom ljeta je bilo i krajem ljeta će opet biti, ali sad upitno. Jeste nešto posjećivali? Pa ne baš, samo šetnja gradom, jer je na gornjem gradu ima jako dobrih aktivnosti. Najbolje je gore, tako da preporučamo svima. A vama? Pa i na Bundeku, onaj što je bio Summer Garden je bio fora i to je uglavnom to. Mi reći šta volite u Zagrebu tijekom ljeta? Gornji grad, sada dvorišta, ona sva događanja koja su u Zagrebu prisutna, pošto ne idem nigdje na more, eto, uživam. Da. Posjećujete li ih redovito? Pa da, svake godine. Samo mi je žao što nema smotre folklora na otvorenom, kak je nekad davno bilo. I kako provodite ljeto u Zagrebu? Ja? Jako dobro. Da? Što radite? Ništa. Odlično. Jeste li postošu? Svako drugi dan ode malo do Matoša, popijemo cugu s prijateljima i to je to. Da, oko 1.8. idemo na more. Aha. Jel vam se sviđa što nudi Zagreb tijekom ljeta? Naravno, najljepši je. Ljetna zabava ne nedostaje glavnom gradu. Zagreb nudi puno toga za doživjeti od društvenih, glazbenih i kulturnih događanja, čime uveseljava i ispunjava vrijeme svojim građanima, ali i privlači sve više turista koji će čini se biti dio ove rekordne sezone. O ljetnim manifestacijama i aktivnostima diljem Hrvatske više možete doznati gledajući emisiju Ljetni džir svakog radnog dana u 20:05. S ovime smo došli do kraja današnjih vijesti. Pratite nas i sutra u isto vrijeme. Slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer.